Oni zauvijek ostaju djeca i vole se kupati u moru, igrati se, smijati, maziti, imati prijatelje, igrati se igračkama, voziti bicikle. Vole čokoladu, sladoled, imaju ga na obrazima. Oni su djeca kao i svaka druga, a ipak posebna jer nikad neće odrasti. Uvijek će imati 1, 3, 4 ili 7 godina života. Oni svijet ne gledaju i ne razumiju kao odrasli. Ne poznaju zlo. Oni su čiste, dobre, drage i iskrene duše. Neki su nažalost zbog toga napustili njihovi roditelji, ali oni im to ne uzimaju za zlo. Oni se ne ljute na život jer su im roditelji umrli, jer ne mogu hodati, ne mogu vidjeti, ne mogu riješiti drugima jednostavnu matematičku jednadžbu. Oni su korisnici centra Frante Sekelez u Vrlici i ima ih svih dobnih skupina. Presretni su ako im netko dođe u posjet ili ako oni nekomu odu u posjet. Sedamdesetih godina prošloga stoljeća Vrlika je slovila kao jedno od najznačajnijih središta rehabilitacije djece i mladeži na ovim prostorima. 35 godina kasnije, tadašnji zavod, a danas Centar za rehabilitaciju Frante Sekelez skrbio o 176 korisnika s umjerenom, teškom i najtežom mentalnom retardacijom. Dobna struktura korisnika je različita. Imamo taj jedan raspon od 12 do čak 72 godine, s tim da je naglasak na starijima, naravno oba spola. Imamo tu jednu specifičnost da je ovdje tih nekih 76. godine kada je centar otvoren došao veliki broj korisnika slične iste dobi i oni su evo protekom tog vremena od 35 godina danas recimo neki vršnjaci u dobi od 50 i 60 godina. Djelovanje je organizirano kroz odjel rehabilitacije i radnih aktivnosti, odjel njege i brige o zdravlju te pomoćno-tehničkih i administrativnih poslova. Danas je stalno zaposlenih 106 ljudi, ukupno sa zamjenama 114. To je pretežno domicilno stanovništvo koje radi na poslovima njege i ovim pomoćno-tehničkim poslovima, dok neki manji broj stručnog kadra putuje iz Sinja i Splita. Površine centra obuhvaćaju nešto više od 21.000 četvornih metara, od čega je oko 8.000 četvornih metara zatvoreni prostor, a ostalo je uređeni okoliš. Dvije zgrade namijenjene su stanovanju, jedna psihosocijalnoj rehabilitaciji i radnim aktivnostima. Novoizgrađena zgrada kompletnim uređenjem i opremom dodatno će pridonijeti kvalitetnijem načinu života korisnika. Mi smo velika ustanova sa velikom površinom stambenog prostora, sa velikom površinom korisnog vanjskog prostora i to sve skupa iziskuje puno više od onih osnovnih sredstava koje mi možemo dobiti. A da bi svakodnevno i popravljali tu uslugu stanovanja, da bi podizali naš standard življenja, mi se evo često oslanjamo na dobre ljude i na one koji mogu i žele pomagati potrebite. Istakla bi nešto kao najvažnije što nam je danas najpotrebnije, a to su vozila. Dakle, mi živimo u Vrlici koja je udaljena od oko 70 km od Splita i 40 od Sinja i Knina, ne znam, 30, a svakodnevno moramo odlaziti tamo sa različitim potrebama od specijalističkih pregleda do nekih kulturno-zabavnih programa u kojima sudjelujemo do ovih svih administrativnih stvari. Centar je uvijek s posebnom pažnjom skrbio o svojim korisnicima, čak i u najtežim trenucima ratnih djelovanja i prisilnog preseljenja. Nakon oslobođenja pokrenuta je obnova centra koja je permanentan proces s ciljem zadovoljenja postizanja visokih standarda na tragu europskih normi i mjerila koja vrijede za srodne društveno-socijalne i zdravstvene ustanove. Iza toga pojavila se potreba podizanja kvalitete stanovanja i rada u centru. U tom smislu je uloženo 4 milijuna kuna uopće u infrastrukturu, u rekonstrukciju nove kuhinje, nove praonice, svih sanitarnih čvorova i to je se pokazalo onako kao jedna razina gore u smislu kvalitete stanovanja. Nadalje, uložilo se oko 9 milijuna kuna u jedan novi objekt koji je zamišljen kao rasterećenje postojećih kapaciteta i kao jedan kvalitetniji oblik stanovanja, dakle ne ovaj odjelski koji mi do sada imamo, nego kao stanovanje u stanovima.
i isto u toj zgradi predviđene su različiti vidovi fizikalne terapije i neki multifunkcionalni prostori koji bi koristili ovako za nekakve različite svrhe kao edukacije i ostalo. Korisnicima centra na raspolaganju je nekoliko radionica, ručnog veza i šivanja, tkanja, tapeciranja, obrade drveta, obrade keramike, cvjećarstva i uređenja okoliša. Dio je to aktivnosti kojima se stječu nova znanja, izražava kreativnost, te istovremeno aktivno sudjeluju u društvu. Korisnike osobito vesele zimovanja, ljetovanja, jednodnevni izleti i šetnje prirodom koje se redovito organiziraju. Zdravstvena i medicinska skrb upotpunjena je sportskim aktivnostima i različitim natjecanjima s ciljem razvijanja i poboljšanja motoričkih i mentalnih sposobnosti. U centru Frante Sekeles 2010. godine održano je prvo prvenstvo u biciklizmu osoba s intelektualnim teškoćama. U natjecanju je sudjelovalo ukupno 18 štićenika srodnih ustanova i udruga iz Šibenika, Velike Gorice, Zagreba, Splita, Zaprešića i Vrlike. Događanje je organizirano uz potporu i donacije lokalnih i državnih institucija, sukladno pravilima Svjetske specijalne olimpijade. Kulturno-zabavni sadržaj i suradnja sa srodnim ustanovama iz drugih krajeva Hrvatske prilika su da se kroz socijalizaciju predstavi vlastiti rad. Osobitu pomoć u svim trenucima, spremno i bez iznimke, centru je pružala lokalna zajednica, od različitih gradskih institucija, crkve, građanskih i specijaliziranih udruga, do gospodarskih subjekata i pojedinačnih donatora i volontera. Ulaganje u poboljšanje resursa i edukaciju osoblja još uvijek su prijeko potrebni, mada ponekad teško ostvarivi vlastitim snagama. Unatoč tome velika je ustrajnost u nastojanju realizacije temeljnih zadaća centra, usvajanja osnovnih i jednostavnih znanja, vještina i navika, te osposobljavanja korisnika za što samostalniji život. Sukladno nacionalnoj strategiji razvoja i mi idemo u korak i razvijat ćemo se kao dom, odnosno transformirat ćemo se u dom, a na neki način to već i živimo, kao dom za pružanje dugotrajne intenzivne skrbi. U budućnosti centar će razvijati skrb o korisnicima koju neće moći zamijeniti niti jedan od izvaninstitucijskih oblika skrbi. Odvažnog duha, puni entuzijazma i povjerenja u razumijevanje okoline, korisnici i zaposlenici centra nastavljaju ukorak s vremenom. Dosadašnji rezultati, zahvaljujući kojima kao ustanova za socijalnu skrb i rehabilitaciju opstaju već desetljećima, pokazatelj su uspješne formule rada i velikog truda. Zahvalnost koju međusobno dijele izvan granica prostora u kojem borave, iznova im budi nadu u stjecanje nekih novih prijatelja, centra Fra Ante Sekeles. Osnovni je to i tako jednostavan preduvjet, potreban da sačuvaju svoj optimistični pogled na zajednički suživot u budućnosti i da osjete da u ovom društvu imaju mjesto koje im pripada.